nogometu trebali i zašto uvijek, Mladene, nogomet? Zašto ovoliko učestalo u posljednje vrijeme? Mislim da je ovo postao sve veći problem i daleko ozbiljni problem i dublji se kojim se mora dosta i struka baviti od psihologa, sociologa i ostalih, gdje mislim da državne institucije u velikoj suradnji sa HNS-om, koji tu isto mora biti prisutan u svim tim komisijama i analizama, jer mislim da ova zadnja kazna je bila po meni posljednja opomena i prilika da nam se više ovakve stvari ne događaju. Ali nažalost, evo ga, opet se je dogodilo i sigurno da nas ne očekuje ovoga blaža neka kazna. Četiri opcije postoje, Mladine. Novčana kazna, dvije ili tri utakmice bez publike, oduzimanje bodova i diskvalifikacija vjerojatno ne, za sada. Pa ja ne vjerujem da će biti neka drastična kazna ova da bi se oduzeli bodovi ili da se Bože reprezentaciji ne dozvoli nastup na Europskom prvenstvu. Mislim da će opet biti bez prisustva publike, ali mislim da se mora daleko više ove zaštitarske službe i sve ostale posvetiti na tim utakmicama pažnju i stvarno ovoga daleko, daleko više prekontrolirati sve moguće situacije i procjene napraviti koje bi se mogle dogoditi. Gotovo jednostavno ovo više nema smisla. Da, ali gotovo nevjerojatno.